Evo nas u Kulen Vakufu, u jednoj prelijepoj vikendici koja je ovako, kao što vidite, okružena cvijećem. Ovdje imaju ležaljke, ima ovaj sklopivi bazin, tamo je ljulja, svuda okolo je voćnjak. Znači, jedno jako lijepo mjesto. Evo, to je ta kućica. Tu imamo ovu prelijepu cvijeće. Evo, jako slatko. Evo, ovdje isto imamo stoj stolice. Evo, da vas sad povedem jedan obilazak. Mi smo danas, znači, stigli ovdje. Zatekli smo sve čisto, uredno, lijepo namještano, namirisano. Ovaj nered što vidite, to je od nas. Znači, ja, muž i četvera male djece. Mi gdje god dođemo napravimo haos. Tako da vidite, evo to. Znači, jako lijepa mala kuhinca. Sve je bilo čisto i uredno kad smo mi došli. Tu je, znači, kao dnevni boravak. Evo. Znači, tu ima i TV. Evo, tu je kao predsoblje to neko. Znači, neki slatki detalji na ulazu. Jako lijepo i zanimljivo. Pogledajte kako je urađen ovaj štok. Od ovih drvenih detalja, jako lijepo. Evo, ovamo ima jedna dječja soba, isto sve lijepo, uredno, čisto. Jako lijepe slike na zidovima. Evo vam. Također jedna jako lijepa slika, ovo je spavača soba. Almice, Almice, sad će mama doći. Almice, Almice. Evo ovako, znači i kupatilo isto jako uredno, čisto. Kao što vidite, znači to je tu. Ima sve. I sekić, vidi šta sam zatekla u kupatilu, nećeš vjerovat. I to onaj moj omiljeni od kokosa. Čekaj, neće da se zoomira. A evo ga. E, eto, tu sam zatekla kupatilo. A još sam ja ponila i svu, isto tako, od kokosa. E, hajmo sad gor naspred da vidimo šta ima. E, znači, ovako ima ovi drveni stepenice. Ovdje isto imaju neki detalji. Neke slike. Idemo gore. Malo su zafrkane ove stepenice. Ja se inače ne volim penjati na visinu. Tako da se neću skroz penjati. Evo, znači, i tu ima
Znači još dva kreveta. U stvari pak se popije, pošto ovdje ima i tarasa. Znači ima i tarasa, pa da vam i tu pokažem. Znači kućica jako mala, ali jako lijepo urađena. Jako lijepo namještena, tako da baš odgovara ono za porodicu sa više djeci. Evo vidite pogled. Znači ovdje ima još tih vikendica. I to je put. To je put kojim se dolazi, znači kroz voćnjak. Na početku ima kapija i tu ću vam snimiti. Znači tu je bazin. I ovdje imate dvije stolice ovako za sjeti popit kafu. Isto jako lijepo. Tako da, to je to. Evo još jedna lijepa slika na zidu. I ti neki zanimljivi detalji. Znači sve je jako lijepo, uredno. Mirišljava, jedna jako lijepa i čista kućica. Znači moja preporuka ovdje. Bilo da dolazite s nekim u paru ili na neki porodični odmor. Znači moja preporuka vam je za ovaj smještaj, znači u Kulen Vakufu. Znači tu je kapija. Da se ulazi vam pored. Tako. Mama vidi lijepo kućici. O, jes lijepo. Aj, sine, ubrzaj. Aj, aj. Ostali smo, ali mić. Nam neće plakat. Evo, znači, put kroz voćnjak. Ne, babo! Ne, beba! Jel beba plaće ili? Ili spava? Čuvone, beba plaće! Čuvone, beđe! Babo, ja plaće, beba! A mene slike! A mene slike! Čuvone! Prelijepo. Evo još jedna od prednosti. Boravka ovdje jeste blizina džamije, ako vidite munaru. Znači džamija je jako blizu, možete svaki namaz ići u džamiju. Gore vidite napredu, nalazi se na stara tvrđava. Ja još uvijek nisam išla gore, a ako budem išla snimit ću. Znači ovdje imate dosta ti nekih prednosti. Jako lijepo, uredno je održavano. Jedino što nemate tu neku 100% privatnost. Jer tu uvijek hoda jedan čovjek koji to održava, kosi, mete ovu stazu ili zaliva cvijeće. Zato je, kao što vidite, sve lijepo uredno sređeno, lijepo i čisto. Znači, po meni je ovdje jedna od velikih prednosti blizina te džamije. I također možete, ono, imate u blizini ovog mjesta, imate dosta i nekih drugih izletišta na koji možete ići autom. Znači, imate nacionalni park Una, je da se plaća ulazi 7 maraka po osobi, s tim da djeca mlađa od 7 godina ne plaćaju, znači samo odrasli.
Također imate vam isto neki vodopad na drugoj strani, ne znam tačno kako se zove mjesto. Onaj, ovdje je kao taj neki gradski dio, tako da imate blizu i trgovinu i restorane. Onaj, sve u svemu ima dosta prednosti. I stigli smo. Znači, znate, meni je bilo dosadno kad smo išli na gradinu, ali trebalo je dugo da idemo. Pa šta je. Ja sad jedem sladoled. Stigli smo u vikendicu i mi se vidimo. Ćao! Lijepa i čista Una. Naravno. Evo, znači, stigli smo s puta i sad idem prvo vidjeti kako su moje bebice. Pošto sam je ostala ovdje u veliku gadu. Malo sam isto širala prije polaska. Jako me je brinula kako će biti, pošto mi nije bilo na 7 dana, sad su jake vrućine. Evo, ima po koji sasušeni list, ali ništa. Biće one dobre, sad će ja njih ponovo isto širati.